Pred njihovim osmijehom drhtali su moćni vladari, a njihove tajne zauvijek su promijenile povijest Balkana i Europe. Hurem, Nurbanu, Kosem. Ovo je priča o najmoćnijim sultanijama Osmanskog carstva. Prva je priča o ženi koja je iz pepela ropstva ustala i preuzela tron, priča o sultaniji Hurem. Sve je počelo na dalekim, hladnim prostorima današnje Ukrajine. Kao kći pravoslavnog svećenika, mlada Aleksandra nije mogla ni naslutiti da će njezinu sudbinu zapečatiti upad krimskih Tatara. Oteta iz svog doma, prodana u roblje i transportirana preko Crnog mora, stigla je u Istanbul kao običan plijen. Imala je jedva 15 godina kada su se iza nje zatvorila teška vrata carskog harema. Inače, u tom zlatnom kavezu vrijedilo je samo jedno pravilo, preživi ili nestani. Harem nije bio mjesto uživanja, već surovo ratište stotina žena koje su se borile za naklonost novog sultana, Sulejmana I. Djevojke su učene jeziku, vjeri, plesu i dvorskim manirima, ali Aleksandra je naučila nešto mnogo važnije, psihologiju moći. Shvatila je da ljepota blijedi, ali da vlada. Kada je prvi put stala pred mladog sultana, odbila je oboriti glavu. Umjesto suza, ponudila mu je prkos, pjesmu i smijeh. Opčinjen njezinom energijom, Sulejman joj je dao ime Hurem. Te noći, povijest je promijenila svoj tijek. Huremin brzi uspon u sultanovom srcu izazvao je bijes čuvara tradicije. Na čelu njezinih neprijatelja stajala je Mahidevran, sultanova prva žena i majka prestolonasljednika Mustafe, kao i moćna Valide Sultanija, Sulejmanova majka. Za njih, Hurem je bila samo prolazni hir, vještica koja je začarala vladara. Tenzije su prerasle u fizički sukob kada je očajna Mahidevran napala Hurem, unakazivši joj lice. Ali Hurem je ovaj napad pretvorila u svoje najjače oružje. Odbila je izaći pred sultana, poručivši da je previše posramljena svojim izgledom. Kada je Sulejman saznao što se dogodilo, njegov bijes je bio nemilosrdan. Mahidevran je zauvijek izgubila njegovu milost, a Hurem je učvrstila svoju poziciju. Rađanjem sina Mehmeda, a ubrzo i Selima, Bajazita, Džihangira i kćeri Mihrimah, Hurem je prekršila staro pravilo dvorca, jedna majka i jedan princ. Ona je željela sve i bila je spremna platiti bilo koju cijenu da bi to ostvarila. Godine 1534. Istanbulom je odjeknula vijest koja je šokirala islamski svijet. Sultan Sulejman Veličanstveni učinio je nešto što nijedan osmanski vladar prije njega nije ni pomislio, oslobodio je Hurem statusa robinje i s njom sklopio zvanični, zakonski brak. Za nju je stvorena potpuno nova titula, Haseki Sultanija, odnosno glavna i najdraža supruga. Ovim činom, Hurem je postala zvanična kraljica carstva. Preselila je svoj cijeli harem iz stare palače izravno u Tapkapi dvorac, u samo srce političke moći. Postala je sultanov glavni savjetnik, dopisivala se sa stranim vladarima, kraljevima i papom, te financirala izgradnju ogromnih džamija, bolnica i javnih kuhinja širom carstva. Narod ju je slavio zbog dobročinstva, ali i iza zatvorenih vrata dvorca, njezina politička borba postajala je sve krvavija. Najveća prijetnja za Hurem i njezinu djecu bio je princ Mustafa, Sulejmanov najstariji sin iz prvog braka. Mustafa je bio obožavan među janičarima i narodom, i bilo je potpuno jasno da će, kada sjedne na tron, po zakonu bratobojstva pogubiti sve Huremine sinove. Hurem nije imala izbora, morala je uništiti Mustafu prije nego što on uništi njezinu djecu. U savezu sa svojim zetom, velikim vezirom Rustempašom, Hurem je otpočela složenu mrežu intriga. Presretnuta pisma i lažne informacije uvjerile su ostarjelog Sulejmana da njegov najstariji sin kuje zavjeru s perzijskim šahom kako bi ga svrgnuo s trona. Godine 1553. Tijekom vojnog pohoda, Sulejman je pozvao Mustafu u svoj šator. Tamo su princa dočekali nijemi dželati. Mustafa je zadavljen svilenim gajtanom pred očima svog oca. Hurem je spasila svoju djecu, ali je sjenka ovog ubojstva zauvijek ostala lebdjeti nad dinastijom. Hurem Sultanija nije dočekala vidjeti nijednog svog sina na tronu. Preminula je 1558. godine,
ostavivši iza sebe slomljenog sultana koji je do kraja života tugovao za njom i pisao joj ljubavne pjesme pod pseudonimom Muhibi. Pokopana je u raskošnom mozoleju pored Sulejmanove džamije, kao jedina žena u povijesti carstva koja je dobila takvu čast. Hurem je umrla, ali sustav koji je stvorila nastavio je živjeti. Ona je pokazala ženama unutar harema da se moć ne rađa samo u borbi na bojnom polju, već u oštrom umu i kontroli vladara. I dok je svijet mislio da će s njezinim odlaskom Tapkapi palača ponovo utihnuti, u sjeni carskih odaja već je stasala njezina nasljednica. Djevojka koju je sama Hurem, a za svog sina Selima. Djevojka koja će uzeti ime Nurbanu, ona koja zrači božanskom svjetlošću. Nurbanu Sultan bila je jedna od najmoćnijih žena u povijesti Osmanskog carstva. Iako je živjela prije više od 4 stoljeća, njezin život i danas izaziva rasprave među povjesničarima. Njezino podrijetlo obavijeno je tajnama, a mnoge priče o njoj nalaze se na granici između povijesnih činjenica i legendi. Vjeruje se da je rođena oko 1525. godine na području današnje Grčke ili Venecije. Većina povjesničara smatra da je njezino pravo ime bilo Cecilija Vinir Befo. Prema toj teoriji, bila je kći ugledne venecijanske obitelji povezane s plemstvom. Drugi izvori tvrde da je bila grkinja s otoka Parosa. Zbog nedostatka pouzdanih dokumenata, pitanje njezina podrijetla nikada nije potpuno riješeno. Kao vrlo mlada djevojka dospjela je u ruke osmanskih gusara koji su djelovali na Sredozemlju. Nakon zarobljavanja odvedena je u Osmansko carstvo gdje je završila u haremu. Tamo je dobila novo ime Nurbanu, što znači svjetlost gospe ili sjajna dama. U haremu je pokazala iznimnu inteligenciju. Za razliku od mnogih djevojaka koje su ondje živjele, Nurbanu je brzo učila jezike, običaje i pravila dvora. Njezina ljepota bila je zapažena, ali još više njezina sposobnost da razumije ljude i političke prilike. Sudbina joj se promijenila kada je upoznala princa Selima, budućeg sultana Selima II. Selim je bio sin slavnog Sulejmana Veličanstvenog i Hurem Sultanije. Njihova veza postala je vrlo ozbiljna. Nurbanu nije bila samo još jedna konkubina. Postala je njegova najvažnija žena i osoba kojoj je najviše vjerovao. Tijekom godina rodila mu je nekoliko djece. Najvažniji među njima bio je Murat koji će kasnije postati sultan Murat III. Upravo će činjenica da je rodila budućeg sultana odrediti njezinu budućnost. Kada je Selim postao sultan nakon smrti svog oca Sulejmana, Nurbanu je postala jedna od najutjecajnijih žena u carstvu. Iako formalno nije vladala, mnogi su znali da njezina riječ ima veliku težinu. Njezino vrijeme obilježilo je razdoblje koje povjesničari danas nazivaju sultanat žena. To je bilo vrijeme kada su majke, supruge i kćeri sultana imale izniman politički utjecaj. Nurbanu je bila među prvim i najvažnijim ženama tog razdoblja. Nakon smrti Selima II. Njezin sin Murat postao je novi sultan. Tada je Nurbanu dobila titulu Valide Sultan, odnosno majka vladajućeg sultana. Ta je titula bila jedna od najmoćnijih u cijelom carstvu. Od toga trenutka njezin je utjecaj postao još veći. Strani veleposlanici često su pokušavali steći njezinu naklonost. Mnogi su vjerovali da se važne odluke ne mogu donositi bez njezina znanja. Posebno je zanimljiv njezin odnos s Venecijom. Budući da je prema nekim izvorima i sama bila venecijanskog podrijetla, održavala je dobre odnose s Mletačkom republikom. Venecijanski diplomati često su je opisivali kao mudru i sposobnu ženu koja razumije međunarodnu politiku. Nurbanu je bila poznata po svojoj sposobnosti stvaranja saveza. Znala je kome vjerovati, a koga držati podalje od dvora. Njezina politička mreža bila je toliko snažna da su je neki suvremenici nazivali skrivenom vladaricom carstva. Jedna od najvećih tajni vezanih uz Nurbanu jest pitanje koliko je zapravo sudjelovala u državnim poslovima. Neki povjesničari smatraju da je njezin utjecaj bio ograničen,
dok drugi vjeruju da je bila jedna od najvažnijih političkih figura svoga vremena. Postoji i legenda prema kojoj je Nurbanu održavala tajnu mrežu špijuna. Navodno je preko svojih ljudi prikupljala informacije iz različitih dijelova carstva. Iako za tu priču nema čvrstih dokaza, ona se stoljećima prenosi među ljubiteljima osmanske povijesti. Još jedna zanimljiva priča govori da su se mnogi visoki dužnosnici više bojali nje nego samoga sultana. Smatralo se da je Nurbanu imala izvanrednu sposobnost prepoznavanja laži i spletki. Tijekom života financirala je gradnju brojnih javnih objekata. Podizala je džamije, škole, fontane i dobrotvorne ustanove. U Osmanskom carstvu bilo je uobičajeno da članovi vladajuće obitelji ostavljaju takve zadužbine. Jedno od njezinih najpoznatijih dijela bio je kompleks Etik Valide u Istanbulu. Taj je kompleks uključivao džamiju, školu, bolnicu i druge javne zgrade. Danas se smatra jednim od najvažnijih spomenika osmanske arhitekture. Nurbanu je umrla 1583. godine. Njezina smrt izazvala je veliku pozornost na dvoru. Neki suvremenici tvrdili su da je umrla prirodnom smrću. Drugi su širili glasine da je otrovana. Priča o trovanju jedna je od najpoznatijih legendi povezanih s Nurbanu. Prema toj priči, neprijatelji iz inozemstva navodno su željeli ukloniti njezin politički utjecaj. Međutim, nijedan vjerodostojan dokaz nikada nije pronađen. Danas se Nurbanu smatra jednom od najutjecajnijih žena Osmanskog carstva. Od zarobljene djevojke postala je majka sultana i osoba čiji su savjeti mogli utjecati na sudbinu milijuna ljudi. Njezina priča pokazuje koliko su složeni bili odnosi moći unutar osmanskog dvora. Iza raskošnih palača, skupocjenih haljina i ceremonija vodile su se političke borbe koje su često određivale budućnost carstva. 4 stoljeća nakon njezine smrti, povjesničari i dalje raspravljaju o tome tko je zapravo bila Nurbanu Sultan. Je li bila plemkinja iz Venecije, grčka djevojka s otoka Parosa ili nešto sasvim treće? Možda nikada nećemo saznati puni odgovor. Upravo zato njezina priča i dalje fascinira ljude diljem svijeta. Hvala na gledanju. Bila je robinja koju su prodali u harem. A završila je kao žena pred kojom su drhtali sultani, veziri i cijelo Osmansko carstvo. Ovo je priča o Kosem Sultan, najopasnijoj ženi koja je ikada kročila u palaču Tapkapi. Rođena kao djevojčica daleko od sjaja Osmanskog carstva, Kosem Sultan nije mogla ni zamisliti da će jednog dana postati najmoćnija žena svijeta. Njeno ime izazivalo je strah u palači Tapkapi. Sultani su joj se klanjali. Veliki veziri drhtali pred njenim riječima. A iza svilenih zidova harema vodila se igra moći krvavija od rata. Rođena je oko 1590. godine, najvjerojatnije na području današnje Grčke. Povjesničari vjeruju da je bila grčkog podrijetla i da se zvala Anastazija. Bila je kći obične kršćanske obitelji i živjela je životom kakav su tada živjele tisuće djevojaka na Balkanu i u istočnom Mediteranu. No jednog dana sve se promijenilo. Kao veoma mlada djevojka odvedena je iz svog doma i prodana u roblje. Takva sudbina tada nije bila rijetkost. Mnoge djevojke završavale su na tržnicama robova, a najljepše među njima poslane su u osmanski harem. Nitko tada nije mogao znati da upravo ta djevojčica ulazi ravno u srce najvećeg carstva svijeta. Dovedena je u palaču Tapkapi u Istanbulu. Tamo je dobila novo ime. Kosem. Harem nije bio samo mjesto žena i luksuza. Bio je političko bojno polje. Svaka riječ, svaki pogled i svaki osmijeh mogli su značiti život ili smrt. Kosem je bila drukčija od ostalih. Bila je inteligentna, smirena i nevjerojatno pronikljiva. Nije se isticala samo ljepotom nego i sposobnošću da razumije ljude. Znala je kada treba šutjeti, a kada progovoriti.
vrlo brzo privukla je pažnju mladog sultana Ahmeda I. Ahmed nije bio poput drugih vladara. Bio je mlad, emotivan i pod velikim pritiskom carstva koje se suočavalo s pobunama, ratovima i unutarnjim problemima. Kosem mu je postala najdraža žena. Njihova povezanost bila je snažna i s vremenom je postala njegova glavna pratilja u haremu. Rodila mu je više djece, među njima i buduće sultana. Time je njen položaj postao gotovo nedodirljiv. U Osmanskom carstvu majka princa značila je moć. A Kosem je to savršeno razumjela. Dok su druge žene pokušavale pridobiti sultanovu pažnju ljepotom i intrigama, ona je gradila mrežu saveznika. Sprijateljila se s enusima, slugama, vezirima i ljudima koji su imali pristup tajnama palače. Znala je sve. Tko koga mrzi. Tko planira izdaju. Tko želi prijestolje. Ubrzo je postala žena čije su riječi imale težinu političke odluke. No onda je došao prvi veliki udarac. Sultan Ahmed umro je veoma mlad. Za mnoge žene u haremu to bi značilo kraj. Nakon smrti sultana često bi bile poslane u stari dvor i zaboravljene. Ali Kosem nije bila obična žena. Počela je igrati mnogo opasniju igru. Nakon Ahmedove smrti prijestolje nije odmah pripalo njenom sinu. U palači je zavladala borba za vlast. Prinčevi su bili zatvarani, uklanjani i ubijani kako bi se osigurao opstanak dinastije. Kosem je znala da mora biti strpljiva. Godinama je čekala pravi trenutak. I dočekala ga je. Njen sin Murat IV. Postao je sultan dok je još bio dijete. To je značilo samo jedno. Netko drugi mora vladati umjesto njega. A taj netko bila je Kosem Sultan. Postala je Valide Sultan, majka sultana i najmoćnija osoba carstva. Ljudi su joj se klanjali kao vladarici. Veziri nisu donosili odluke bez njenog dopuštenja. Ambasadori stranih država pokušavali su zadobiti njenu naklonost. Novac, vojska i politika prolazili su kroz njene ruke. Žena koja je nekada bila robinja sada je upravljala sudbinom milijuna ljudi. Ali moć u Osmanskom carstvu nikada nije dolazila bez krvi. Murat je odrastao u surovog i nemilosrdnog sultana. Poznat je po brutalnim kaznama, zabranama alkohola i krvavim obračunima s neprijateljima. Mnogi vjeruju da je upravo život u palači i stalni strah od izdaje pretvorio Murada u takvog čovjeka. Sem ga je pokušavala kontrolirati, ali kako je postajao stariji, sultan je želio pokazati da je on gospodar carstva. Ipak, njena moć nije nestala. Čak i kada je Murat vladao samostalno, svi su znali da njegova majka još uvijek ima ogroman utjecaj. Murat je umro mlad, a nakon njega prijestolje je preuzeo njegov brat Ibrahim I. Ibrahim je bio potpuno drukčiji. Nestabilan, paranoičan i psihički slomljen godinama provedenim u zatočeništvu palače. Povjesničari ga često nazivaju Ibrahim Ludi. Carstvo je ponovno tonulo u kaos. Ajl opet se pojavila ista žena. Kosem Sultan. Ponovno je preuzela kontrolu nad državom. Dok je Ibrahim donosio čudne odluke i trošio bogatstvo na luksuz i žene, ona je pokušavala spasiti carstvo od propasti. No stanje je postajalo sve gore. Janjičari su bili bijesni. Narod gladan. Dvor podijeljen. Na kraju je donesena strašna odluka. Ibrahim je svrgnut. A potom i ubijen. Mnogi povjesničari vjeruju da je Kosem znala za plan i možda ga čak podržala kako bi spasila dinastiju. Nakon Ibrahimove smrti na prijestolje dolazi njegov mali sin Mehmed IV. Dječak je imao samo nekoliko godina. To je značilo da će stvarna vlast ponovno biti u rukama njegove bake. Kosem Sultan sada je bila moćnija nego ikad prije. 3 sultana bila su povezana s njom. 3 puta je upravljala carstvom iz sjene. Ali upravo tada počinje njen najopasniji sukob. S drugom ženom. Turhan Sultan.
Turhan je bila majka mladog Mehmeda IV. I nije željela da joj svekrva upravlja životom i sinom. Dvije žene započele su tihi rat unutar palače. Jedna je bila iskusna, hladna i moćna. Druga mlada, ambiciozna i spremna na sve. Palača Tapkapi pretvorila se u mjesto šapata, izdaja i straha. Sluge su birale strane. Ejnusi prenosili tajne. Janjičari čekali razvoj događaja. Kosem je znala da gubi kontrolu. Prema nekim pričama planirala je svrgnuti vlastitog unuka i postaviti drugog dječaka na prijestolje, onoga kojim bi mogla lakše upravljati. Ako je to istina, bila je spremna žrtvovati i vlastitu krv radi moći. Turhan Sultan saznala je za plan. I tada je donesena odluka koja će zauvijek promijeniti povijest harema. Jedne noći u palači, 1651. godine, ljudi odani Turhan Sultan ušli su u odaje Kosem Sultan. Stara vladarica pokušala se sakriti. Ali nije bilo bijega. Prema legendama skrivala se iza zavjesa i molila za život. No njeni neprijatelji nisu imali milosti. Zadavili su je svilenim užetom. Tako je umrla žena koja je desetljećima vladala Osmanskim carstvom. Tiho. U mraku palače. Bez krune na glavi. Nakon njene smrti Istanbul je bio u šoku. Narod je plakao. Neki su je voljeli jer je dijelila milostinju i pomagala siromašnima. Drugi su slavili njen kraj jer su vjerovali da je odgovorna za krv, izdaje i smrt mnogih ljudi. Ali jedno nitko nije mogao poreći. Kosem Sultan bila je jedna od najmoćnijih žena u povijesti. Od robinje do vladarice carstva. Od djevojčice bez doma do žene pred kojom su drhtali sultani. Njena priča pokazuje koliko je osmanski harem bio daleko od bajke. Iza zlata, svile i dragulja skrivali su se strah, nasilje i neprekidna borba za preživljavanje. U tom svijetu samo su najopasniji opstajali. A Kosem Sultan bila je opasnija od svih. Hvala što ste gledali moj video.